Ja sam Mihajl Vlahović iz Cezina. Za Muhamedu Umerovića čuo sam preko svog prijatelja Safeta Samardžića koji ima ogromne probleme sa kičmom. I onda sam ja odlučio onako, ajde da se podignem nekom, nazovimo preventivnom tretmanu. U biti nisam osjećao neke posebne teškoće i nekakve tegobe. Međutim, poslije jednog tretmana sam se osjećao fenomenalno. Znači, mišići koji recimo vrata, ramena koji su u prirode posle često puta bili napregnuti. Čovjek mi je to doslovno raspustio vrat negdje kao podnozom. Ima su još nekakve tegoba oko koljena, nogu, međutim on je uspio to, hvala Bogu, osjećam se puno bolje. Ne znam što, jednostavno čovjek posjeti tu nekakvu energiju koja se osjeti već na sami dodir, znači jednostavno osjetiti toplinu koja je nadprirodna, koja nije svakidašnja, koja je, međutim učinak je takav da je bol jednostavno nestaje. Moje iskustva su izuzetno pozitivna, imao sam probleme, nekad mi se znao za uštekne vrat, međutim evo prije 2 mjeseca kad je Mohamed zadnji put bio u Cezinu, on mi je praktično za stolom u restoranu malo poštelo vrat, raspustio te tetive i te živce i meni tada apsolutno se to nikada nije dogodilo više. Jučer sam baš bio na tretmanu, onda mi je praktično posvetio mi skoro sat vremena, praktično cijelo tijelo, noge, leđa, ramena, vrat i osjećam se super, osjećam se